Znači nekoliko minuta hoda od ureda gradonačelnika, dosta se ovdje pred prozorom može gledati kako propada desetljećima, unatoč tome što je obećano baš na ovom mjestu gradske knjižnice. Ne samo da je obećana, nego je potrošeno 10 milijuna kuna za projektnu dokumentaciju za knjižnicu, da bi onda u proračunu ove godine ova gradska vlast, ova vladajuća većina HDZ i Milan Bandić 365 odlučili da se prodaje ovo zemljište. Znači, uloženo je više desetak milijuna kuna u projektnu dokumentaciju da bi se za nekoliko desetaka milijuna kuna prodalo ovo zemljište nakon što je kupljeno prije koliko 15 godina. Znači, to pokazuje da ova vlast nema nikakvu ni glavu ni rep kad je riječ o nekakvim kulturnim iskoracima, kad govorimo o infrastrukturi i nekakvim konkretnim kapitalnim ulaganjima u kulturne objekte. Ono što je nama prioritet, što kad govorimo o kulturi, jest da kultura bude dostupna i pristupačnija građanima i onima koji imaju manje prihode, tako da ćemo kulturne sadržaje učiniti pristupačnima i njima. Isto tako da kultura bude dostupna više u kvartovima. Znači da centri, da kulturni centri kvartovski zapravo budu mjesto susreta, da budu otvoreni i za građane, i za građanske inicijative, i za suradnju sa udrugama građana, i za suradnju sa umjetnicima, i za suradnju sa drugim kulturnjacima. Neki rade dobro, neki baš i ne, i u tom smislu želimo to na neki način naprijediti, da doista nije bitno gdje živite u ovom gradu, da u vašem kvartu možete imati kvalitetne kulturne sadržaje. Mi od 2017. godine, od kada smo ušli u politiku, zastupamo i borimo se za jednu zapravo elementarnu činjenicu, a to je da su kultura uz znanost i obrazovanje zapravo temelji svakog progresivnog društva. Nakon 20 i više godina zanemarivanja kulture u Zagrebu, pa posljedično i devastacije, došlo je vrijeme za veliku promjenu, za promjenu koja će značiti ukidanje i dokidanje klijentelističkog, nepotističkog upravljanja institucijama, te bolje uvjete i praćenje razvoja umjetničkih praksi, umjetnika, umjetničkih inicijativa. To znači sljedeće, za nas Ured za kulturu treba biti mjesto koje je otvoreno svima, a ne kao što je to do sada bilo samo nekima. Zatim, ono što nam je izuzetno važno, da to mjesto mora biti odgovorno prema problemima, zahtjevima, izazovima i potrebama kulturnog polja, što znači pravovremene i adekvatne reakcije na te iste potrebe i isto tako odgovornost i transparentnost u poslovanju prema javnosti. U Uredu za kulturu grada Zagreba svakako ćemo ojačati vijeća, znači programska vijeća. To znači da ćemo postaviti jasne kriterije i transparentne procedure pri dodjeljivanju sredstava na natječajima za programe javnih potreba u kulturi. I nesnalaženje gradske vlasti u rješavanju akutnih socijalnih problema u kulturnom sektoru. Među prvim mjerama koje ćemo donijeti po izborima bit će interventne mjere koje bi pomogle realizaciji potpora za samostalne umjetnike i kulturne organizacije koje su na prvoj liniji ugroze od pandemije i ovoga narušavanja njihovih uvjeta rada nakon oštećenja prostora u zagrebačkoj kulturi. Ono što ćemo potom interventno raditi je i donošenje različitih sustava potpore za razvijanje modela suradnje između institucionalnog sektora, da naravno u partnerstvu sa institucijama, koje bi onda samostalne umjetnike i organizacije intenzivnije uključile u redovitu kulturnu produkciju, na taj način olakšalo i njihovo zapošljavanje u sustavu kulture. Ono što je naravno važno napraviti u cilju normalizacije rada u kulturi jest obnova potresom oštećenih prostora za kulturu i u našem programu i za obnovu imamo detaljno razvijen plan kako to učiniti. Međutim, u Zagrebu postoji cijeli niz prostora koji su zapušteni ili nedovršeni, prostora koji
su podopremljeni, kojima treba ponovno dati neku inicijativu i koje treba razviti i dovesti do te mjere da budu prostori koji udomaćuju kulturnu djelatnost na taj način da ona nije ta koja te prostore mora podupirati, nego da prostori budu infrastruktura za njihov rad.